Dobar dan svima. Htjeli bi još iskomunicirati jednu informaciju koja mislim da će biti bitna za javnost. A to je da smo jučer stavili u javno savjetovanje, koje mora trajati 30 dana po zakonu, odluku o novčanoj pomoći za sanaciju štete nakon srpskog nevremena. Tako da, znači, to je u javnom savjetovanju u roku 30 dana, će trajati rok za javno savjetovanje, kako bi tu odluku mogli donijeti, nadam se, na sjednici početkom skupštine, na sjednici početkom listopada. Što se tiče same odluke i samih šteta, da dobijete isto tako sve informacije. Znači, sami su se prijave šteta od strane privatnih građana su se zaprimale od 20. srpnja do 7. kolovoza putem web aplikacije koja je u tu svrhu napravljena. I u tom razdoblju je prijavljeno 6254 štete na privatnoj imovini. Znači 6254 štete na privatnoj imovini u tri kategorije. Jedna su građevine, druga kategorija su osobna vozila, odnosno automobili, uglavnom, i treća kategorija su poljoprivredne površine. E sad, od tih 6254 štete sljedeće su brojke. 5318 prijava šteta se odnosi na građevine, bilo da se radi o obiteljskim kućama ili stanovima. Ono što isto tako treba reći, da su 5318, da su sve zapravo prijave štete, ovi svi 6254 obrađene, osim 200 prijava, koje nisu obrađene u smislu da su potvrđene od strane timova zaposlenika grada Zagreba, budući da osobe koje su